Pozdrav članovima i simpatizerima Laburističke stranke i svim dobronamjernim ljudima koji evo prate i ovaj video. Javljam se ovaj put sa ništa boljim vijestima nego da obavijestim da je ipak danas u Bihaću odlučeno da se načelniku općine Fikretu Abdiću produlji pritvor za još dodatna 2 mjeseca. S tim činom možemo konstatirati da se politička farsa nastavlja. Ono kako bih to najbolje nazvala, ovaj udruženi pothvat političko-interesnog lobija ili grupe se nastavlja i sad je već svima jasnije što se želi sa ovom farsom postići. Govorila sam ranije u svojim videima i ne želim da javnost shvati da to govorim zato što sam nesretna ili tužna, što danas nismo čuli vijest da je Fikret Abdić slobodan. Iako smo svjesni da ta sloboda ništa ne bi značila pod ovakvom političkom farsom koja bi se i odvijala, jedinu razliku koju bi imali bi da bi općinski načelnik nam bio bliži i da bi mogao obavljati svoju dužnost. Sad kad malo bolje razmislimo, možemo reći da je u biti sve i nastalo s ciljem da se onemogući općinski načelnik da obavlja svoju poziciju. Sva ova farsa je bila planirana ranije, ali ju je korona prolongirala za vrijeme kada se u biti dogodilo to hapšenje 18.6. Da je to bilo prije, kako je i planirano, onda bi se vjerovatno pokrenule neke druge mjere o prijevremenom izborima ili zamjeni općinskog načelnika. Ovako smo već ušli u predizborno vrijeme, kada to sve skupa nije moguće i kad se našlo u jednom pravnom vakumu. Što ova političko-interesna grupa na čelu sa vlastima u Unsko-sanskom kantonu, sa domaćim špijunima, tako ću ih ja nazvati špijunima, jer se radi o ljudima koji su od 2016. godine aktivno radili na špioniranju općinskog načelnika, Laburističke stranke i svi u nas koji smo nešto predstavljali i koji predstavljamo u Laburističkoj stranci. Taj udruženi pothvat se nama događa već treći put. Kad kažem nama, mislim na dio ili poslovno područje Agrokomerca ili područje nekadašnje autonomne pokrajine Zapadna Bosna, ali sve skupa nebitno, bitna je ta matrica po kojoj se stvari odvijaju i bitni su suci i glavni glumci u cijeloj ovoj predstavi. Nije slučajno da su isti suci isprepliću kao u predmetu za ratni zločin, tako i sada, ali ono što me više zabrinjava u 21. stoljeću jeste gradnja ili režiranje predmeta na temelju iskaza svjedoka, odnosno ucjenjivanjem ljudi da budu kooperativni sa tužiteljstvom, kako bi uglavnom lagali i donosili razne dokaze da bi ta interesna politička grupa mogla da gradi optužnicu, jer kao što vidimo do sada je još uvijek nisu uspjeli sastaviti. Kako god bilo, ovo vrijeme od mjeseci nešto dana poslužilo je da se uništava općina Velika Kladuša. Kad kažem uništava, to znači da je potpisnik sviju financijskih naloga na općini općinski načelnik koji nema svog zamjenika i u čije ime to niko ne može drugi učiniti. Tako da su naši progonitelji uspjeli u tome da sve ono što se je radilo na općini uspore i da prikažu kako to nije bilo moguće, kako su oni govorili da je to nemoguće sve ove godine od rata, pa se stvorila jedna odlična platforma za ovih 7 stranaka koje imaju svog zajedničkog činovnika za kandidata za načelnika općine, koju općinu vidi takvu kao jednu činovničku sredinu u kojoj ne treba ništa raditi nego trošiti budžetska sredstva. Svi se tu igraju mačke i miša. Svi ti ljudi koji su debelo na budžetu, počev od predsjedavajućeg vijeća, pa svi oni koji su involvirani u ovaj slučaj, više se brinu za svoje visoke plaće koje dobivaju iz budžeta, nego što se brinu za sigurnost općinskog načelnika koji je evo, i u ovo doba kad najviše i korona se rasplamsava na Unsko-sanskom kantonu, nalazi se tamo gdje se nalazi.
U svakom slučaju moći ćemo u narednom periodu pratiti ova zbivanja. Moramo, što, obzirom da su nam izbori i predizborne aktivnosti u tijeku, fokusirati se na te aktivnosti, zato jer sav ovaj proces je u stvari i režiran da bi se sudilo laburističkoj stranci, njenim temeljnim načelima i njenoj politici koju realizira na općini Velika Kladuša. Sad imamo priliku uživo da gledamo sukob izgradnje i razaranja, sukob rada i nerada, sukob poštenih i kriminalaca. I da vidimo kakvu ulogu u svemu tome ima država Bosna i Hercegovina, kakvu ulogu imaju mediji koji stalno nekako kukaju kako im je nešto uskraćeno, međutim sve ih teme maše, pa ne mora značiti ako je i ovaj konsenzus koji se postigao u Bosni i Hercegovini da se jedna općina sravni sa zemljom ili da se pretvori u kamp za migrante. Taj bošnjački cilj je cijelo vrijeme bio to, a drugi im čine te ustupke i to prešućuju. Ne mora značiti da na to moraju šutati. Nije sve u novcima, nije sve u tim benefitima koje mogu dobiti ako su više skloni nekim političkim grupama. Mislim da je došlo vrijeme da svi malo analiziraju sebe i svoj rad. U svakom slučaju, u narednom periodu mi se čujemo i oko naših aktivnosti i ovo ćemo dalje pratiti. Pozivam nas sviju da budemo zajedno, da pokažemo da stojimo iza laburističke stranke, da izborima završimo ovu agoniju i kažemo u ime naroda kakva bi presuda trebala biti. Lijep pozdrav!